koji neki onako klub je tebi u glavi možda da bi volio vidjeti ponovno u prvoj ligi? Pa dobro, ima ih više. Prvenstveno recimo Hrvatski Dragovoljac. Tamo bi bilo uvijek teško zaigrati. Prvo Spajić je s tribine vikao. Ja, Spajke s Drugo, tribine, imali su top momčad, stvarno su imali vrhunsko momčad. I jedno vrijeme je tvoj friend Pros igrao u Dragovoljcu. Pa igrao je Živković Prsinečki, bilo je puno dobrih igrača. Cibalija koja je bila uvijek neugodna. Tako da ima klubova koji bi volio vidjeti Znači, Dragovoljac, Cibalija, to su klubovi koji... mislim, trebao bi sad nabrajati, ali... Da. A ja bi se složio s tom, ja bi volio vidjeti ili Dragovoljac ili Cibalija, oba su mi kluba nekako... Volio bi i Orient Rijekovita. Aha, Orijentista. Ok, dobro, ti si odozdola, naravno da bi volio, mislim. Ali meni nekako, sad kad spominješ Cibalija i Dragovoljac, kad se sjetim Spajića i onih njegovih... izjava, rođo, ja bi samo i kad se sjetim toga, a i Cibalije, naravno, Cibalije je uvijek bila, i u Jugi je bila Dinamo Vinkovci, on mislim, ima tradiciju jako veliku, tako da to isto možemo, jedan klub prvak, može ući među te klubove prvake